Ja sam slikar na ive Stjepan Pomrac, slikam od 1980. godine. Sad ću malo pokazati kako to ide, kako se radi slikanje, kako se mogu detalji napraviti. Znači, slika se na opačke da bi ispalo da se gleda slika sa ove strane. Ovo je u počecima rad jedan, znači treba imati skicu, skica i ovako izgleda kad se napravi. Ali lice je ovdje, radna površina, s ove strane se gleda. Znači, slika je u početku, samom startu gdje se ovoga... Sad sljedeće bude sljedeća kućica, šuma, čovjek i onda se može zatvarati slika, završiti i onda se može reći da je slika gotova. Sve je od 3-4-5 dana, ovako mala sličica se radi da se može reći da je gotova. Dosta dugo traje. Inače, zahtjevno slikarstvo na staklu dosta teško i treba puno truda, puno znanja, puno vremena ostaviti da se napravi slika na staklu koja bi bila primjerenija nekom muzeju, nekoj galeriji da se može izložiti i naravno i za prodaju ako je neko zainteresiran. Ovo su slike za poznatog kupca koje će vjerojatno izložiti u galeriji slike.